Zasigurno ne postoji ni jedna osoba koja je tokom istorije izazvala toliko različitih shvatanja kao što je to slučaj sa ličnošću Isusa Hrista. Njegov život, učenje i uvjerenja, kao i tumačenja Staroga Zavjeta, bili su takvi da su često zbunjivali i njegove prve saradnike. Za samog Isusa, Stari Zavjet je bio ključ koji je otključavao tajnu njegovog mesijanskog poslanja. Da bismo shvatili Isusa Hrista, onakvog kakvog ga srećemo u Novome Zavjetu, moramo ga prvo sresti u Starom Zavjetu, odnosno u mnoštvu tekstova, proročkih tekstova, koji su govorili o njegovom dolasku. Jedna od tvrdnji koju je Isus iznio pred kritičare, sa kojima se suočio u svoje vrijeme, bila je sljedeća. Pregledajte pisma i ona svjedoče za mene. Drugim riječima, Isus je tvrdio da su njegov život i službu predviđale i prorekle starozavjetne knjige, koje su napisali jevrejski proroci, a koje su nastale stotinama godina ranije. Ti proroci su tvrdili da je Bog nadahnuo njihove spise. Budući da nijedan ljudski um ne može tako detaljno predvidjeti događaje koji će se odigrati stotinama godina u budućnosti, Isus je jasno pokazao na postojanje čitave linije dokaza na osnovu koje bi njegovi savremenici mogli da provjere da li je on zaista došao kao dio božanskog plana ili je čitav izvještaj Evanđelja u stvari bio proizvod neke razrađene ljudske šeme. Evanđelje po Luki govori o događaju koji se dogodio 3. dan nakon Hristovog hapšenja i razapinjanja. Dok su dvojica razočaranih ljudi hodajući ka selu, udaljenom 12 km od Jerusalima, razgovarali o događajima koji su se tih dana odigrali i koji su zaokupljali misli ljudi na tom području, pridružio im se iznenada i treći koji ih je upitao zašto su tako neveseli i o čemu to razgovaraju. Kada su mu objasnili da je u Jerusalimu razapet čovjek za koga su očekivali da je izbavitelj Izraela, uz pitanje zar ti nisi čuo ništa o tome, on im reče: O bezumni i sporoga srca za vjerovanje svega što govoriše proroci, nije li to trebalo da Hristos pretrpi i da uđe u slavu svoju? I počevši od Mojsija i od svih proroka, kazivaše im što je za njega u svemu pismu. Taj treći koji im se pridružio na putu, u stvari bio je sam Isus. 2000 godina kasnije, podaci na koje se Isus pozvao tada i dalje su nam dostupni da ih i sami ispitamo i razmotrimo. U Starom Zavjetu nalaze se brojna obećanja da će Bog koji je izbavio Jevreje iz egipatskog ropstva ponovo da se umiješa u istoriju i svoje carstvo donese ljudima i da će poslati izbavitelja koji će kao potomak velikog cara Davida biti izbavitelj ljudskog roda. Evanđelje po Marku počinje riječima: Početak Evanđelja Isusa Hrista, Sina Božjega. Evanđelista Matej na početku svog evanđelja ukazuje na značenje imena Isus, što znači Bog spasava, kao i na činjenicu da Isusov dolazak predstavlja ostvarenje značenja imena Emanuilo, koje u stvari znači s nama Bog, a o tome je pisao prorok Isaija u 8. vijeku prije Hrista. Evanđelista Luka uvodi Isusov lik na scenu riječima: On će biti velik i nazvaće se Sin najvišega. Jovan ovo još više naglašava sljedećim riječima: Boga niko nije vidio nikad. Jedinorodni sin koji je u naručju očevom, on ga javi. Tvrdnje kao ove odjekuju na stranicama Novoga Zavjeta. Apostol Pavle, iako Jevrejin sa čvrstom pozicijom u jevrejskom monoteizmu, ipak o Isusu govori sljedeće: Jer u njemu živi sva punina božanstva tjelesna. Svi ostali pisci Novoga Zavjeta u većoj ili manjoj mjeri govore isto. Oni zasigurno nisu olako došli do ovakvog zaključka. Ne zaboravimo da su svi apostoli osim Jovana izgubili život zbog onoga što su vjerovali i svjedočili. Treba imati na umu da su svi oni bili Jevreji i da su se kroz vjekove Jevreji na osnovu spisa Starog Zavjeta toliko učvrstili u uvjerenju da postoji samo jedan Bog, da su bili spremni da zato i stradaju, što se pod rimskom okupacijom i dešavalo. Šta ih je to onda natjeralo da povjeruju da se Bog utjelovio kao njihov savremenik u ličnosti Isusa Hrista? U Isusovom životu ispunila su se drevna proroštva, kojih u Starom Zavjetu ima nekoliko stotina. Biblijski naučnik Alfred Edersheim zaključio je da postoji najmanje 456 tekstova Staroga Zavjeta
koje su jevrejski rabini tumačili kao mesijanske, kao tekstove koji govore o budućem Mesiji, i njihova mesijanska primjena podržana je sa više od 558 referenci u najstarijim rabinskim zapisima. Poznati američki matematičar Peter Stoner, pošto je u svom ličnom istraživanju zaključio da u Starom Zavetu postoji više od 300 proročanstava, odlučio je da izračuna vjerovatnoću da se starozavetna proročanstva ispune u samo jednoj osobi. I kako je sagledao proročanstva, riješio je da izabere samo 8 od njih i da zaključi koja je vjerovatnoća da se od ovih 8 proročanstava svih 8 ispune u životu samo jedne osobe. Dakle, samo ovih 8 proročanstava, on kaže da vjerovatnoća da jedna osoba ispuni svih 8 od, na primjer, 300, iznosi samo 1 u 10 na 17. stepen. Što bi, kako je on izračunao, bilo kao da poređamo srebrne metalne novčiće skroz preko države Teksas u visini od 60 cm od zemlje, dok je samo jedan među njima markiran i nasumice bačen negdje, a onda damo slijepom čovjeku da ga pronađe. Vjerovatnoća da će on prilikom svog prvog pokušaja izabrati taj označeni srebrni novčić u stvari je po njegovom tumačenju jednaka vjerovatnoći da se svih 8 proročanstava o Isusu ispune u životu jednog čovjeka. I ne samo to. On je u svojoj analizi otišao još i dalje. Rekao je, ok, hajde da vidimo šta bi bilo sa 48 proročanstava od 300. Koja je vjerovatnoća da se u životu jednog čovjeka u istoriji svijeta ispuni 48 od 300 zapisanih proročanstava? Broj je bio zapanjujući. Dakle, 1 od 1 sa 157 nula. Naučnici su procijenili da u svemiru postoji samo 1 sa 80 nula atoma. Ne samo u našem sunčevom sistemu ili galaksiji, već da čitav poznati svemir ima 1 sa 80 nula atoma. To daje odgovor na sumnju da bi se možda moglo dogoditi da u životu više ljudi može da se ispuni 48 od 300 proročanstava i da možda Isus nije jedini. Kao što vidimo, vjerovatnoća je nikakva. Mi ćemo sada ukratko da se osvrnemo na samo nekoliko proročkih tekstova, a oni koji žele da ih istražuju šire i temeljnije mogu to da učine za sebe. U starozavetnoj knjizi proroka Danila postoji proročanstvo koje vremenski precizno, bez greške, ukazuje u koje vrijeme će se Mesija pojaviti i kada će se ispuniti očekivanja o njegovom dolasku. Nalazimo ga u Danilovom 9. poglavlju. Ono stotinama godina prije Isusa precizno nišani vrijeme kada će Mesija biti pomazan, odnosno određen za službu koju je bilo predviđeno da obavi. Ono kaže: 70 je nedjelja određeno tvome narodu i tvome gradu svetom da se svrši prijestup i da nestane grijeha, i da se očisti bezakonje i da se dovede vječna pravda, i da se zapečati utvara i proroštvo, i da se pomaže sveti nad svetima. Zato znaj i razumij, otkada iziđe riječ da se Jerusalim opet sazida, do pomazanika Vojvode bit će 7 nedjelja i 62 nedjelje da se opet pograde ulice i zidovi, i to u teško vrijeme. Šta to znači? Kada se na ovo proročanstvo primjeni poznati princip Starog Zavjeta dan za godinu, 70 nedjelja, znači 70 puta 7, postaje 490 godina. U trenutku kada prorok Danilo u viziji dobija proročko objašnjenje o vremenu kada će Mesija započeti svoj rad, Jerusalim je već bio u ruševinama decenijama. I to od trenutka kada ga je pokorilo Vavilonsko carstvo pod Navuhodonosorom, njegovim carem, velikim Navuhodonosorom. Danielu sada biva rečeno da će biti izdata zapovijest da se grad ponovo sazida i da će od tada do pomazanika Vojvode proći 483 godine, ukupno 69 nedjelja, kada će Mesija započeti svoj rad. Početni dan tog proročanstva je očigledno 457. godina prije Hrista. Tada je izdat dekret cara Artakserksa kojim je Jevrejima vraćena vlast na njihovoj teritoriji, što je podrazumijevalo i ponovnu izgradnju Jerusalima. Ako uzmemo 457. godinu prije Hrista i dodamo onih 483 godine, šta dobijemo? Dobijamo 27. godinu nove ere, kada će se prema Danielu 9 pojaviti Mesija. Isus se pojavljuje i biva pomazan tačno u tom trenutku, 27. godine, kako je Danielu i rečeno u 9. poglavlju njegove knjige. Evanđelje po Luki u 3. poglavlju 1. stihu kaže: u 15. godini vladanja Cesara Tiberija. I onda nastavlja da opisuje Isusovo krštenje. 15. godina Tiberija pada 27. godine
iste godine kada je Isus kršten. Tako jasno vidimo, bez sjenke sumnje, da je više od 500 godina prije samog događaja on i predviđen. Vrlo su zanimljivi detalji u vezi sa Isusovim rođenjem. Mesija se mogao roditi u mnogo različitih gradova, ali prorok Mihej sasvim je određeno ukazao na Vitlejem, a to je bio gradić 12 km južno od Jerusalima za koji prorok kaže: A ti, Vitlejeme Efrata, ako i jesi najmanji među hiljadama Judinim, iz tebe će mi izaći koji će biti gospodar u Izraelju, kome su izlasci od početka, od vječnih vremena. Premda je Marija, Isusova majka, živjela oko 160 km sjevernije od Vitlejema, u Nazaretu, Isus se rodio u gradiću koji je prorok obilježio kao mjesto rođenja Mesije. Uprkos činjenici da je 4-dnevni put bio nešto vrlo neobično za trudnu ženu, u ono vrijeme kada se putovalo na leđima magarca, ipak je rimski proglas o popisu stanovništva učinio da Marija i Josif krenu na vrijeme na put i da se Isus rodi baš u gradiću koji je prorok 700 godina ranije obilježio. Biografije često govore o precima ličnosti koju opisuju. Mesija se mogao roditi u bilo kom od 12 plemena Izraeljevih, ali je proroštvo posebno naglasilo da će se roditi u Judinom plemenu. Palica vladalačka neće se odvojiti od Jude, niti od nogu njegovih onaj koji postavlja zakon, dokle ne dođe onaj kome pripada, i njemu će se pokoravati narodi. Od mnogih porodica u ovom plemenu proročanstva su posredstvom proroka Isaije ukazivala da će Mesija biti potomak cara Davida. Bez kraja će rasti vlast i mir na prijestolu Davidovom i u carstvu njegovom da se uredi i utvrdi sudom i pravdom od sada do vijeka. To će učiniti revnost Gospoda nad vojskama. Ali će izići šibljika iz stabla Jesejeva, a Jesej je bio otac cara Davida, i izdanak iz korijena njegova izniknuće. I na njemu će počivati duh Gospodnji, duh mudrosti i razuma, duh savjeta i sile, duh znanja i straha Gospodnjega. Kada je čuo da se u Vitlejemu rodio car, Irod je naredio da se na tom području pobiju sva muška djeca do 2 godine starosti. Bog je opomenuo Josifa da sa Marijom i djetetom pobjegne u Egipat, a kada su se nakon Irodove smrti vratili i nastanili u Galileji, ispunili su proročanstva da Bog iz Egipta doziva sina svojega. Prorok Osija kaže: Kad Izrael bješe dijete, ljubih ga i iz Misira dozvak sina svog. Kao i da će djelovati na području Galileje, kao što je prorok Isaija ukazao. Evanđelista Matej kaže: I namjesti se u gradu koji se zove Nazaret, da se zbude kao što su kazali proroci da će se Nazarećanin nazvati. 7 vijekova prije Hristovog rođenja, preko proroka Isaije, Bog je objavio da će on poslati nekoga ko će pripremiti put i skrenuti pažnju ljudi na dolazećeg Mesiju. Glas nekoga koji viče: Pripravite u pustinji put Gospodnji, poravnite u pustoši stazu Bogu našemu. Sve doline neka se povise i sve gore i bregovi neka se slegnu. I što je krivo, neka bude pravo. I neravna mjesta neka budu ravna. Javit će se slava Gospodnja i svako će tijelo vidjeti, jer usta Gospodnja govoriše. Jovan Krstitelj je imao baš taj zadatak i odgovornost, kao što sljedeći tekst Jovanovog evanđelja i kaže: Ja sam glas onoga što viče u pustinji. Poravnite put Gospodnji, kao što kaza Isaija prorok. U mnoštvu proročkih tekstova opisana je Hristova uloga kao proroka, njegovo djelo iscjeljivanja bolesnih, njegov život blagoslova svim narodima, njegovo poučavanje u pričama i upoređenjima, žrtva za sve grešnike i zastupnička služba. Isaijina proročanstva su najavila da će većina Jevreja odbaciti Isusovo učenje. Proročanstva su najavila da će ga jedan od njegovih učenika izdati, a prorok Zaharija 500 godina unaprijed i svotu od 30 srebrnika za koju će biti izdat. Prorok je čak naveo i da će novac biti bačen u dom Gospodnji i da će biti dat za njivu lončarevu. U Starom zavjetu nalaze se i brojni detalji o Isusovom saslušanju. Unaprijed se znalo da će Isusa optužiti lažni svjedoci. Znalo se da on neće odgovarati na te lažne optužbe. Znalo se da će podnositi ruganje, šamaranje, mučenje, pljuvanje i šibanje i da će ga učenici ostaviti. Sve ove pojedinosti ispunile su se doslovno za vrijeme njegovog saslušanja. Danijelovo proročanstvo iz 9. poglavlja, koje je reklo da je za jevrijski narod ostavljeno 70 sedmica, odnosno 490 godina da se narod očisti od bezakonja i da se vrati Bogu,
da dođe Mesija i da bude pomazan i pogubljen, predvidjelo je još preostalih 7 godina nakon prvih 483, koje treba da se ispune od 27. godine i početka Mesijine službe na ovamo, da se zaokruži ukupno 490 godina ili 70 puta 7. U tih preostalih 7 godina, u njihovoj sredini, poslije 3,5 godine, Mesija je trebalo da bude pogubljen i da učini zavjet sa mnogima. Danijelovo proročanstvo u 9. poglavlju 27. stihu kaže: "I utvrdit će zavjet sa mnogima za nedelju dana, a u polovinu nedjelje ukinuće žrtvu i prinos." Ove riječi ispunile su se kada je Isus osuđen na smrt, poslije tačno prorečenog vremena. Paskalno jagnje klalo se svake godine 14. dana prvog mjeseca uveče. Ovo je bio tačan dan i čas Hristove smrti, jer je upravo paskalno jagnje predstavljalo Mesiju koji će doći i umrijeti za grijehe čovjeka. I apostol Pavle zato i kaže: "Jer i pasha naša zakla se za nas, Hristos." Hristovi neprijatelji koji su ga optužili kao zločinca odredili su da bude sahranjen na razbojničkom groblju. Ali da se njihova namjera ostvarila, mesijansko proročanstvo i svjedočanstvo ne bi bilo potpuno, jer je Isaija prorokovao: "Odrediše mu grob sa zločincima, ali na smrti bi s bogatim, jer ne učini nepravdu, niti se nađe prevara u ustima njegovim." Evanđelista Matej svjedoči o tome sljedećim riječima: "A kad bi uveče dođe čovjek bogat iz Arimateje po imenu Josip, koji je također bio učenik Isusov. Ovaj, pristupivši k Pilatu, zamoli ga za tijelo Isusovo. Tada Pilat zapovjedi da mu dadu tijelo. I uzevši Josip tijelo, zavi ga u platno čisto i metnu ga u novi svoj grob, što je bio isjekao u kamenu. I navalivši veliki kamen na vrata, od groba otide." Sve biografije napisane o običnim ljudima završavaju se njihovom smrću i sahranom. Ali proročanska biografija Mesije 1000 godina unaprijed kaže da on neće biti ostavljen na mjestu gdje se baca otpad, u Geheni, kod nas u prevodu prevedeno i sa pakao, mjestu truljenja i raspadanja, odnosno sagorijevanja otpada, već će ustati iz groba. "Jer nećeš ostaviti dušu moju u paklu, niti ćeš dati da svetac tvoj vidi trulost", kaže 16. psalam. U djelima apostolskim u 2. poglavlju dalje kaže: "Jer David govori za njega: Gospoda jednako gledah pred sobom, jer je s desne strane mene da se ne pomaknem. Zato se razveseli srce moje i obradova se jezik moj, pa još i tijelo moje počivaće u nadu. Jer nećeš ostaviti duše moje u paklu, niti ćeš dati da svetac tvoj vidi truljenja. Ljudi, braćo, neka je slobodno kazati vam upravo za starješinu Davida da i umrije i ukopan bi i grob je njegov među nama do ovoga dana. Prorok, dakle budući, i znajući da mu se Bog kletvom kleo od roda bedara njegovih po tijelu podignuti Hrista i posaditi ga na prijestolu njegovu, predvidjevši govori za vaskrsenje Hristovo, da se ne ostavi duša njegova u paklu ni tijelo njegovo vidje truljenja." David je u 110. psalmu precizno prorekao Hristovo vaznesenje na nebo nakon vaskrsenja i mjesto koje će on zauzeti sa desne strane Bogu. 110. psalam kaže: "Reče Gospod Gospodu mojemu, sjedi meni s desne strane dok položim neprijatelje tvoje za podnožje nogama tvojima." Apostol Petar se poziva na taj tekst kada govori o Hristovom vaskrsenju. Jer David ne iziđe na nebesa, nego sam govori: "Reče Gospod Gospodu mojemu, sjedi meni s desne strane dok položim neprijatelje tvoje podnožje nogama tvojima." Tvrdo dakle neka zna sav dom Izraeljev da je Gospodom i Hristom Bog učinio ovoga Isusa koga vi raspeste. Iako ispočetka ni sami nisu vjerovali kada su obavješteni o Hristovom vaskrsenju, nakon ličnih susreta sa Hristom koji su se događali tokom narednih 40 dana, Isusovi učenici počeli su da šire vijest o vaskrsenju gdje god su se uputili. Na ovaj način rođena je najveća religija svijeta. Poučavajući učenike, Isus je uzdigao važnost Staroga zavjeta kao svjedočanstva o njegovoj misiji. Mnogi koji sebe nazivaju hrišćanima danas odbacuju Stari zavjet, tvrdeći da on nema nikakvu vrijednost. Ali to nije bilo Hristovo učenje. On je toliko cijenio njegovu vrijednost da je jednom prilikom rekao: "Ako ne slušaju Mojsija i proroka, da koji iz mrtvih ustane neće vjerovati." Cjelokupna odbrana hrišćanstva počiva na Isusovom tjelesnom vaskrsenju. Bez njega bi hrišćanstvo bilo mrtvo rođenče,
jer živa vjera ne može da naživi mrtvog spasitelja. Međutim, ima li smisla vjerovati u vaskrsenje? Koji eventualno dokazi postoje još za tako nešto? To će biti naše sljedeće područje istraživanja.